Ono što ću raditi je prodavat ću dokumentarni film unaprijed. Kao što sam nekoć prodavao knjigu unaprijed dva puta, tako ću i sada prodavati dokumentarni film unaprijed. Hej, dobar dan, bok, dobrodošli. Želim vam predstaviti svoj novi projekt, zove se Why Do I Hike Documentary Project. Radi se o tome da odlazim na 5 lokacija snimiti dokumentarni film, no da bi to napravio treba mi i vaša pomoć. Zašto Why Do I Hike? Zato što me na putopisnim predavanjima koje držim okolo ljudi najčešće, to je zaista jedno od najčešćih pitanja, pitaju me zašto hodaš? I odlučio sam ove godine snimiti dokumentarni film upravo o tom pitanju. Zašto hodam? Želim inspirirati ljude, želim ih potaknuti da i sami odlaze van. Zbog toga sam i prehodao Hrvatsku. Croatian Long Distance Trail smo u udruzi napravili upravo radi toga da angažiramo ljude da krenu van, da se kreću, da povjeruju to da mogu, da su sposobni i da se upravo na takvim putovanjima, na takvim avanturama događaju čuda, stvarno divne stvari za pojedinca prvenstveno, ali i za druge. Tako da, Why Do I Hike, zašto hodam, dokumentarni film upravo ima istu stvar za cilj, inspirirati ljude, potaknuti ih da krenu, da povjeruju u sebe. Zapravo ovaj dokumentarac ima za cilj upravo to, pokazati ljudima da se može i da pronađu snagu unutar sebe. Snimat ću na 5 lokacija. Prvo odlazim 8. svibnja u Grand Canyon, Arizona i tamo ću snimiti hodanje po Grand Canyonu, po Escalante Trailu, Tonto Trail i Kaibab Trail. Divna priroda, nisam još tamo bio i zaista mi je san i mislim da će biti fenomenalno tražiti odgovor na to zašto hodam upravo tamo. Idem sa Mattom Bisiniusom, možda ga i znate, uglavnom zajedno ćemo tražiti odgovor zašto hodamo. Potom idem na Pacific Crest Trail, malo trailenđirati, ljudima pružiti, hodačima pomoć, hranu, ovo ono, piće, osvježenje. Tamo ću ljude zauzvrat pitati, hej, a zašto ti hodaš? Naime, to su ljudi koji hodaju tisućama kilometara i mislim da su oni najbolji ljudi koje mogu pitati zašto hodaju. Tamo je dvoje Hrvata, Ljubica i Željko, možda ih sretnem, tko zna. Potom idem u Bosnu sa Kristijanom Karlušićem, hodat ćemo po Prenju, po Čvrsnici i tražit ćemo zajedno odgovor zašto hodamo. Potom Croatian Long Distance Trail, gdje isto hodaju neki meni poznati ljudi, pa probat ću i njih malo loviti i po Hrvatskoj i sam iskoračati još malo kilometara u potrazi za tim odgovorom. Na kraju, vrhunac svega je povratak na izvore u Ameriku. Tamo ću tražiti odgovor na pitanje na Colorado trailu. Letim u Denver, gdje kreće od Denvera do Duranga Colorado trail. 780 km čiste divljine, planinski predjeli, opasno, puno grmljavinskog nevremena, dosta kiše, 1700 do 4000 metara nadmorske visine i mislim da je to fenomenalno mjesto gdje ću tražiti sam 40 dana odgovor na pitanje zašto hodam. Letim 25. srpnja. Ono što mi treba je vaša pomoć. Naime, radi se o tome da ovakav projekt košta poprilično dosta novaca, pogotovo za pojedinca kao što sam ja, i ono što ću raditi je prodavat ću dokumentarni film unaprijed. Kao što sam nekoć prodavao knjigu unaprijed dva puta, tako ću i sada prodavati dokumentarni film unaprijed. Gledajte ga u prosincu 2019. ove godine, kada ću ga namontirati, kada će sve biti spremno, kada će to biti gotov proizvod. Biti će i premijera u Zagrebu, možete kupiti kartu za premijeru i tako dalje. Pogledajte detalje na kampanji. Hvala vam na povjerenju. I pratite moju avanturu, ne samo, ne morate čekati dokumentarni film u 12. mjesecu, biti će na mom blogu
poneki blog na mom Facebooku i Instagramu će biti lijepih fotografija, priča malih, kratkih, a onda na kraju sve ću to objediniti u dokumentarni film koji će, eto, biti jedno moje malo životno djelo. Hvala vam i vidimo se.